Prvo pitanje. Ako nevjernici ne mogu razumjeti Bibliju, što trebamo učiniti kako bismo ih zainteresirali za nju? Ništa ti kažeš, ha? Bravo. Okay. So, prvo trebamo vidjeti što nam Biblija kaže o nevjernicima. Da li je to istina da nevjernici ne mogu razumjeti Božju riječ? Molim vas, idite evanđele po Ivanu. To je 8. poglavlje. Sad ćemo vidjeti što Isus kaže o tome. Isus tu je govorio svećenicima koji su bili licemerni, yes. Nisu bili vjernici, bez obzira da su bili, da su služili u Božjem hranu i sve. I mi čitamo 8. poglavlje što Isus njima je rekao. Gdje? Ok. Gdje tu? Ok. 4:10 i 3. stih. Isus je imao pitanje za njih. Zašto ne razumijete moga govora? I onda Isus njima je dao odgovor. Možete moje riječi slušati. Razumete? Nevjernici. Oni govore o nevjernicima. Gle onda što Isus njima je rekao. Vi imate, đavla za oca. Wow, Isus je htio biti popularan, ha? Vi imate đavla za oca. I hoćete da činite po željema svojega oca. On je bio ubojica ljudi od početka. On nije bio utvrđen u istini, jer nema istine u njemu. Kad govori laž, svoje govori. Zašto? Jer je lažac i otac laži. Interesantno, naš materni jezik je što? Laž. Zato što svi smo došli na ovaj svet, fizički živ, ali duhovno mrtvi. Nismo bili u Božoj obitelji zato što svi smo došli na ovaj svet i svi imamo što? Grešnu prirodu. I zbog toga samo postoje dvije obitelji. Božja obitelj i đavolska obitelj. I ako nismo bili povezani s Bogom kad smo došli na ovaj svet, to znači mi smo bili u đavolskoj obitelj. I naš prvi jezik je bio laž. I neki od vas, vi ste super, vi možete lagati na dva ili tri jezika, ha? Vidi kako ste super. I niste išli u školu za to. I onda gleda što Isus njima je rekao. 45. stih. Zato što ja istinu govorim, ne vjerujte mi. Da li vi vidite što Isus njima je rekao? Zato što ja istinu govorim, ne vjerujete mi. Drugim riječima, Isus njima je rekao, ako ja bi lagao vama, vi bi me što? Vjerovali, razumijem mi. Okay? I onda Isus njima je rekao, 4:16 stih, tko će me od vas prekoriti za kakav greh? Nitko. Ako govorim istinu, zašto mi ne vjerujete? Odgovor, tko je od Boga, Bože riječi što? Sluša. Zato vi ne slušajte, jer niste od Boga. So, to je istina. Nevjernici ne mogu razumjeti Božju riječ. Zbog toga što su mrtvi u duhovnoj realnosti. Ako netko nema žeđ Božjom riječ, što to znači? Nije u Božoj obitelji. To je istina. To nisu moje riječi,
To je Isusova riječ, jel? Ajde, prvo Korinčanima, drugo poglavlje. Ne samo da nevjernici ne mogu razumjeti Božju riječ, gle što još. Prvo poslanice Korinčanima, drugog poglavlja. 14. stih. Naravni čovjek, to znači čovjek koji je mrtav u duhovnoj realnosti, samo je živ u fizičkoj realnosti. Naravni čovjek nema Duha Svetoga. I gle sada, naravni čovjek ne prima ono što je od Božjega Duha. Što je to? Gle. Tko je nadahnuo Božju riječ? Duh Sveti. Duh Sveti je nadahnuo Sveto pismo. I naravni čovjek, nevjernici, naravni čovjek ne prima ono što je od Božjega Duha. Ne samo to da on ne prima, nego gle što on misli o Božjoj riječi. Jer mu je to što? Ludost. I ne može razumjeti. Jer treba duhovno prosuđivati. Sjećam se sad jasno kad sam mi rekla, uvijek to kažeš. Sjećam se kad sam počela doći tu. To je bio glup što si propovjedao Božju riječ. Zašto? Da. To je to. To je to. Bez obzira, na primjer, da ti si hodila u crkvu. Ti si završila, ti si imala što? Ti si se krstila dok si bila bebe. Ti si završila što? Pričest, vjeronauk i sve. Ali nisi razumjela Božju riječ. Zašto? Ti si bila mrtva u duhovnoj realnosti. So, to znači, ovo pitanje je super. Nevjernici ne mogu razumjeti Božju riječ. Da li je to jasno? Onda pitanje je što mi kao ljudi trebamo učiniti da nevjernici imaju neku žeđ ili interes za Božju riječ. Ništa. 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 Prvog poglavlje. Gle što Pavel je rekao, 18. stih. Govor o križu, ludost je naime onima koji propadaju, nevjernici. A nama koji se spašavamo, Božja je što? Sila. Jer je pisano u Starom Zavjetu. Bog je rekao, uništit ću mudrost, mudri, ljudi koji su pametni u njihovim očima, oni u svijetu, razumiješ me? Uništit ću mudrost, mudri i odbacit ću razum, razumni. E onda Bog je imao pitanje, gdje je mudrac? Gdje je književnik? Gdje je istraživlac ovoga svijeta? Nije li Bog svetonu mudrost učinio što? Ludošću. Kako? Jer kako svet, nevjernici, kako svet svojom mudrošću ne upozna Boga u Božoj mudrosti? Gle sada. Bog je što? Bog je što? Bog je htio. Ludošću. Što? Propovjedanja spasiti one koji vjeruju. Nevjernik ne može razumjeti Božju riječ. Nevjernik kaže da je Božja riječ glupa.
nevjernik ne želi Božju riječ. I svi smo bili takvi. Ali, Bog želi da on spašava nevjernike kako? Po Božoj riječi. Ono što nevjernici kaže je glupost. Da li vi razumijete? Ovo što nevjernik ne može razumjeti, ne želi razumjeti i nevjernik kaže to je glupo. Bog kaže, sad ćeš vidjeti. Oni koji su izabrani, naravno, oni ne znaju da su izabrani dok nisu u Božoj obitelji. A to je glupost, to je glupost. Crkva, slavni Bog, pa pusti mi na mira. Hajmo na kavu, nedjelju. I onda, Božja riječ, Božja riječ, Božja riječ. Ne, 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 ne. Božja riječ, Božja riječ. To je glupost, to je glupost, to je glupost. Božja riječ, Božja riječ. Ne mogu razumjeti, ne mogu razumjeti, ne želim razumjeti, ne želim razumjeti. Pa bum! Čovjek koji je bio mrtav, sada je živ. Kako propovjediti što ono što ljudi misli je ludost. A by the way, tko je proslavljen? Bog. Hajmo dalje. Doista, 22. stih, Židovi ištu znake, a Grci traže mudrost. Mi ipak propovjedamo što? Krista. Raspetoga koji je Židovima sablazan, a poganima ludost, a onima koji su što? Pozvani od koga? Boga, kada? Prije postanka sveta? Židovima i Grcima. Krista koji je Božja što? Sila i Božja mudrost. Jer je ludost Božja mudrije od ljudi i slabost je Božja jača od ljudi. Kad ste došli tu, niste razumjeli Božju riječ. Da li to je istina? I gle kako što Bog je učinio za vas. Došli ste tu, jedan Amerikanac koji jedva govori hrvatski jezik samo propovjedi Božju riječ. Ne tu, neka šala, neka priča o politici, ništa o mom umu, samo propovjedim Božju riječ. Vama koji kad ste došli, niste razumjeli, niste htjeli i za vas vi ste razmišljali, to je ludost. I gle sada. Ako nevjernici ne mogu razumjeti Bibliju, što trebamo učiniti kako bismo ih zainteresirali za nju? Ništa! Ali to je problem sada u svijetu. Puno crkva, oni kažu, dobro, trebamo organizirati službu ili misu nedjeljom za nevjernike. Zašto? Oni ne mogu razumjeti Božju riječ. So, što ćemo raditi? Mi ćemo govoriti njima njihov jezik. So, prva stvar, trebamo zbaciti Božju riječ. Ne smijemo propovijediti iz Božje riječi. Zašto? Oni ne mogu razumjeti. To je luda za njih. So, nećemo propovijediti Božju riječ. I isto tako, jedva ćemo se moliti u ime Isusa Krist. Kad pjevamo, mi ćemo imati rock band, nešto kao modern za ljude. I mi ćemo pecati, pecati, pecati nevjernike, oni će doći,
mi ćemo imati kao predstavu za njih. Super. Super. Bez Božje riječi. Super. Znate li rezultat? Ako pastor ili svećenik je super, kak se kaže, entertainer, zabavljač ili glumac, možda taj nevjernik ko dolazi, možda taj vjernik će postati malo više, slušajte sada, moralan čovjek. Ali samo to. I tko zna koliko dugo to će trajati. Samo ovdje, bez Božje riječi, ljudi koji dođu u crkvu, bez Božje riječi, oni mogu postati malo više moralno. Ali problem je što? Oni će završiti u paklu. Bog je preodredio ljude za spasenje i Bog je preodredio metod, alat, što Bog će koristiti, spasiti nevjernike. I taj alat je Božja riječ. Točno ono što nevjernici kaže, to je glupost. Ajde, prvo Petrova. Varsa treći stih. Prvo poglavlje, 23. stih, pardon. Kako je čovjek preporođen? Vi razumijete što to znači? To znači, došli smo da ovaj svet fizički živ, ali duhovno mrtvi. Kako možemo biti uživani? Oživljeni u duhovnoj realnosti? Jednostavno je. 23. stih. Doista, preporođeni ste ne od sjemena koji trune. Hello, glumac, entertainment, politics, trač. Sve to je sjeme koji trune. Doista, preporođeni ste ne od sjemena koji trune, nego od onoga koje ne trune. Što je to? Živom i neprolaznom Božjom riječju. To je to. Svetlana, što se dogovorilo s tobom? To. Duh Sveti koji je nadahnao Božju riječ, koristi ono što on je nadahnao spasiti ljude. So, bez Božje riječ ne možeš biti spašeni. Da li to je istina? Duh Sveti neće djelovati preko Andrije bez Božje riječ. Duh Sveti neće djelovati preko vas bez Božje riječ. So, trebamo odlučiti da li ćemo biti vjerni, kao vjernici, vjerni, podijeliti ono što Duh Sveti će koristiti, spasiti ljude, bez obzira što oni misle o tome. Mi znamo što oni misle. To je ludost, glupost. Ne mogu razumjeti. Ne želim razumjeti. O, naravno. Ti si mrtav, mrtva. Ali trebamo biti vjerni. Isti Bog koji je nas spašavao preko Božje riječi. Dok smo bili mrtvi.
je istý Bog koji će spašavati. Spasiti. Ljude koji danas izgleda kao, ojoj, oni su mrtvi. Da. A tko zna, možda oni su zapisani u knjizi Krista. Prije postanka sveta. Tko zna, možda su izabrani od Boga, odkupljeni od Sina. I Duh Sveti će djelovati preko Božja riječ ih spasiti. So, što trebamo učiniti kako bismo ih zainteresirali za nju? Ništa. Osim podijeliti Božju riječ. Amen.